Pita kako pitanje ili da izgovorim? Dajte ono što je, evo, koji su glavni zahtjevi. Danas smo se okupili ovdje ispred našeg centra sindikalni povjerenici Hrvatskog sindikata telekomunikacija i Republičkog sindikata radnika Hrvatske. Želimo nakon onoga naše konferencije za novinare o smanjenju plaća i otkazima u HTA, uprava nije uopće nas poslušala. Znači, nastavljamo naše sindikalne akcije. Danas smo ovdje ispred ovoga trga, sutra smo u Osijeku, prekosutra smo u Karikiramo, Rijeci, Splitu, a idemo i na Markov trg, pred Sky Office ako treba i pred Bon. Ne možemo dozvoliti da uprava Hrvatskog Telekoma... Stanite malo. Jel može malo tišine da samo... Daj mi recite. Mokra da mislim da mi je voda drugo koljena. Dajte zahtjeve. Dakle, što je ono što je... Samo malo. Može. Želimo i dalje pregovarati s upravom o ovim našim pravima. Ne prihvaćamo da to bude jednostavno s njihove strane. Na ravnopravnim odnosima želimo pregovarati sa upravom Hrvatskog Telekoma. I želimo poručiti njima isto jednu stvar jako važnu. Želimo da se uprava Hrvatskog Telekoma prema radnicima u Hrvatskoj ponaša isto kao što se ponaša Deutsche Telekom prema radnicima u Njemačkoj. I neka ne koriste više ove konzultantske kuće koji koštaju preko 20 milijuna kuna godišnje, neka se uzaju svoje resurse i bit će dobro i radnicima i poslodavcu svima nama zajedno. Kažete, evo u 4 godine prepolovio se broj radnika. Kakva je situacija sada? Kako zapravo, po svemu sudeći, bit će još puno otkaza? Pored ovog smanjenja plaća, već to uopće nije vijest. Svake godine u ovo doba Hrvatski Telekom daje otkaze. 100, 150 do 200. Ove godine istina je jedno 50 i nešto radnika je dobilo otkaz, ali je nastala ove godine sječa menadžera. 50 menadžera je dobilo otkaz, ugovor o radu, isto tako iz ne znam poznatih razloga, nemam pojma čega. A što je sa ovim outsourcingem radnika? Pa ako ovako nastave, onda će, bojim se, ova kompanija doći na vrlo mali broj radnika. Ali to čak nije toliki problem. Veći je problem što su stalni radnici dobivaju otkaze, a zapošljavaju se na njihovo mjesto studenti, agencijski radnici koji imaju manju plaću, kojima je automatski manji prihod države. Ovako velike kompanije kao što je Hrvatski Telekom, multinacionalne, oni su glavni generatori odlazaka mladih ljudi iz Hrvatske. Zato što imaju malu plaću i niko tu više neće raditi ovako težak posao. Ovi ljudi u dućanu imaju 6.000 kuna bruto plaću, sad su im svima smanjili za 15% plaću. 15% plaću su svima smanjili. I oni nam obećavaju da nisu, nego da će oni to moći napraviti sa nekakvim svojim varijabilnim dijelom. To je ono kada imate goluba u vrapca u ruci i goluba na grani. Otprilike tako vam to ide. Znači, veliki problemi su smanjenje plaća i otpuštanje radnika Hrvatskog Telekoma. Ova dva sindikata će se ići do kraja boriti za svoja prava. Mogu samo zamoliti vaše ime? Juko Ciković, predsjednik Hrvatskog sindikata telekomunikacije. Hvala lijepo. Ali da će, to ćemo sad zajedno, nemojte da pomiješati. Gospodin Sever, evo, podrška definitivno sindikata danas radnicima Hrvatskog Telekoma. Što se zapravo događa? Vidimo da je ljudima teško, prijete im otkazi, outsourcaju se radnici. Čemu to sve vodi? Pa to vodi jednoj doslovno propasti u kojoj ova uprava Hrvatskog Telekoma vodi jednu antiradničku i antiljudsku politiku. Njima čovjek očito ne znači apsolutno ništa i čovjeka gledaju samo toliko koliko na njemu mogu zaraditi. Kad im više ne treba, odbacuju ga ko staru krpu. Vidjeli smo da Hrvatski Telekom, od kad je praktički njemački vlasnik, tamo negdje od 2000. na ovamo otpustio je 10.000 ljudi. Od toga zapravo nešto je malo primio, tako da danas Hrvatski Telekom ima malo manje od 4.000 zaposlenih, međutim sve snažnije se orijentira na vanjske usluge, sve snažnije se orijentira na usluge preko agencija za povremeno zapošljavanje i studentski rad. Sve to skupa zapravo pokazuje na koji način se vodi politika u Hrvatskom Telekomu. Ono što treba dodatno napomenuti to je da negdje oko 70% zaposlenih u Hrvatskim telekomunikacijama ima plaće ispod prosječnih plaća u Republici Hrvatskoj, a da prosjek zapravo nabijaju visoke menadžerske plaće onih vršnih menadžera. Sam Hrvatski Telekom se u javnosti često želi promicati kao tvrtka koja je društveno odgovorna. Čak su dobili i certifikat poslodavac partner, međutim postavlja se pitanje kako to može biti poslodavac partner koji se na takav način odnosi prema svojim zaposlenima, koji otpušta, koji se ne brine o njima.
Pričali su sindikati da je čak i neki ljudi koji su otišli iz Hrvatskih telekomunikacija, visoko obrazovani, kvalitetni ljudi, da su posao dobili u Deutsche Telekomu za daleko veću plaću. Postoji cijeli niz primjera u kojima se vrlo jasno vidi kako se ta kuća odnosi prema svojim radnicima. Jedan od primjera je među ostalima da je jedan od ljudi koji su bili otpušteni zbog toga jer je trebalo pomladiti krv u jednom odjelu, bio star 31 godinu. Na drugoj strani drugi primjer govori o magistrici znanosti, inženjerki elektrotehnologije, odnosno telekomunikacija. Govori o njoj kao ženi koja nije u 2 godine uspjela zadovoljiti postavljene ciljeve, pa je zbog toga ostala bez posla. Međutim, žena je u te 2 godine bila na čuvanju trudnoće i na porodnom dopustu. Pa je to dodatna poruka i vlastima s kim posluju u ovoj zemlji. Na jednoj strani se zauzimaju za pronatalitetnu populacijsku politiku, a s druge strane Hrvatski Telekom otpušta radnice koje čuvaju trudnoću i koje su na porodnom dopustu, pa je to najbolja poruka koliko i kako ova kompanija promišlja o Hrvatskoj kao mjestu gdje radi i gdje stvara svoju dobit. Nakon što smo tu ženu vratili natrag na posao sudskim putem, nakon toga su ubacili na nekakav posao gdje joj posla nisu davali i ponovno su krenuli istim putem da ne udovoljava uvjetima. Dakle, to je jedno beskrupulozno obračunavanje sa ljudima. Kruna svega je ovaj zadnji potez gdje se smanjuju plaće na fiksni i varijabilni dio, gdje će dobar dio ljudi koji imaju tako male plaće ostati sa još manjima. Treba skrenuti pozornost javnosti što je Hrvatski Telekom. Hvala vam lijepo. Samo netko mi... To je to. Nema to. Jel se čujemo? Jedan gromoglasni pozdrav i zadovoljstvo upravi Hrvatskog Telekoma zbog smanjenja plaća našim dužanima i zbog otkaza radnicima i menadžerima u ovoj kompaniji. Hvala, a sada malo tišine da nas i hrvatska javnost čuje i da vidi za što su se danas okupili. Evo, ja vas sve pozdravljam, novinarske kuće i vas koji ste došli ovdje na ovakvoj kiši jer nas ni da cigle padaju nisu mogli spriječiti u borbi za naša radnička prava. Ovdje su se okupili predstavnici, zapravo sindikalni povjerenici Hrvatskog sindikata telekomunikacija i Republičkog sindikata radnika Hrvatske, koji su udruženi u nezavisne hrvatske sindikate. Zašto smo se okupili? U pregovorima sa upravom od 9. mjeseca prošle godine razgovaramo o načinu plaća našim radnicima u dućanima. Na svu silu i bez dogovora, na prisilu, ponudili su ugovor sa 15% manjom plaćom nego što su do sada radnici imali. Oni obećavaju da je to nije istina, da će varijabilnim dijelom moći to nadoknaditi, ali nažalost radnici su sami svjedoci toga kako će manju plaću imati. Svi su iz straha potpisali taj novi ugovor o radu. Samo nekoliko i nije to učinilo. Nažalost, po velikim prijeđa rade za 4000 kuna mjesečnu plaću. Za razliku od predsjednika uprave i uprave Hrvatskog Telekoma koja je imala, vjerovali ne,
preko 3 milijuna kuna godišnje plaće, odnosno 300.000 kuna na mjesečnoj razini. To je ono... Dobro. Nažalost, taj nerazmjer i kako oni uopće mogu gore razumjeti radnike koji imaju tako malu plaću. Druga stvar je što je danas imaju konzultante koji ih uče kako će voditi kompaniju jer same nisu sposobni. Ti konzultanti koji ideja ovo što su upravili u te centrima koštaju i preko 20-25 milijuna kuna. To iz Telekom u Njemačkoj, ali su oni svjesni da je to dovelo nezadovoljstva i radnika i korisnika, nije bilo pozitivnih efekata, oni su od toga odustali. A sada ja ipak poručujem upravi Hrvatskog Telekoma da smo mi spremni i dalje za razgovore i pregovore, ali na osnovi ravnopravnosti. Ne da nema što njima, nego da ravnopravno razgovaramo. Spremni smo za to. Tako otvoreni smo i dalje, ako prvo gore pred Banskih dvora, prekosutra smo, ako trebaju, u Bonu. Ići ćemo do kraja za naša prava koja smo to zacrtali. Dakle, gospodo, idite nas na razgovor na ravnopravnoj osnovi, mi smo uvijek za pregovore. Evo. Tako je! koji su i danas ovdje uz nas i došli na. Sramno je zbog toga što me uprava Hrvatskog Telekoma nije pozvala na razgovor u Sky Office, nego me potjerala na Cvjetni trg da ovdje na ovakav način moram razgovarati i prosvjedovati za prava radnika Hrvatskog Telekoma. Dalje ću u Hrvatskoj se boriti za osnovna prava radnika, da ćemo se boriti za 8-satno radno vrijeme, da ćemo se boriti za to da naši radnici ne moraju raskapati po kantama za smeće, nego da imaju dobro. Nažalost, danas sam ja i svi ovdje svjedoci toga da smo jednostavno u takvoj situaciji. Uprava Hrvatskog Telekoma jednostrano radi. Da skida ugovore radnicima. No međutim, nije prekid socijalnog dijaloga i odbijanje razgovora sa sindikatima nekakav trenutni hir. To je nešto što je smišljena akcija uprave Hrvatskog Telekoma i krajnji cilj toga je prekid bilo kakvog socijalnog dijaloga i ostaviti Hrvatskog 6. ove godine. To je bio pokušaj i prošli puta, to je vjerojatno cilj koji neki u Hrvatskom Telekomu priželjkuju. Mi ih i ovim putem još jedanput pozivamo da nas ne tjeraju na ulice, da nas ne tjeraju pred Banske dvore, da nas ne tjeraju u Bon. Mi te probleme možemo riješiti u Hrvatskom Telekomu, ali za rješavanje problema moraju postojati dvije strane. A na njima je da kažu da li su spremni i oni. Hvala lijepo. Pozdravljam vas sve, zahvaljujući se ponajprije svima koji ste se danas okupili ovdje i predstavnicima medija, članovima udruženih sindikata, ne samo Republičkog sindikata radnika Hrvatske, nego i našim predsjednicima koji su se također i predsjednicama odazvali danas u potporu ovdje skupu. Jednako tako zahvaljujem i kolegama iz Dalekovoda, štrajkašima, koji su danas došli dati ovdje potporu. To je najbolja poruka da se moramo držati skupa. Hvala. Gospođo Fertil, evo čuli smo vaše sindikaliste i radnike, prijete li im uistinu otkazi, režu li se tako drastično plaće kako kažu i ima li prostora za pregovor? Pa gledajte, ja bih rekla prije svega da je ovaj današnji prosvjed sindikata, jer mi se čini da se radi isključivo o sindikatima, izazvan promjenama koje smo mi uveli u novom modelu plaća za dio naših zaposlenika Hrvatskog Telekoma koji su zaposleni u našim T-centrima. Sama činjenica da je 94% naših zaposlenika potpuno dobrovoljno potpisalo novi ugovor o radu kojim se garantiraju novi uvjeti prema novom modelu plaća je nama veliki znak da su oni prepoznali koliki je to napredak i da su prepoznali mogućnost da do 30% veću plaću ostvare prema novom modelu. Inače, radnici Hrvatskog Telekoma imaju velika radnička prava, odnosno dobra radnička prava
na način da sami prosjek koji smo mi izračunali za te zaposlenike, te centara koji su prihvatili promjene će biti oko 8.800 kuna bruto. Osim toga, tu imamo božićnicu, regres kao dodatna prava, dar za djecu u prosincu, uskršnjicu, imamo organizirane sistematske, odnosno zdravstvene preglede za zaposlenike, dakle cijelu lepezu još dodatnih prava po kolektivnom ugovoru za socijalno ugrožene. Dakle, ne stoji činjenica da im je plaća ispod državnog prosjeka? Ne, apsolutno ne stoji činjenica. Sindikati barataju različitim brojevima koji nisu niti točni, niti provjereni. Preko 65% naših zaposlenika ima plaću veću od prosjeka u Hrvatskoj i to su apsolutno netočni podaci s kojima oni izlaze u javnost. Mi pratimo standarde, pratimo tržište i apsolutno se brinemo za to da na vrijeme i ispravno nagradimo naše zaposlenike. Ono što je nama žao, mi smo sa sindikatima sjedili za stolom, pregovarali mjesecima, imali smo pilot od rujna skroz do kraja veljače u kojima smo sve objašnjavali i našim zaposlenicima i sindikalnim predstavnicima, ali evo žao nam je što u onom trenutku kad odluka nije onako kako sindikati žele, oni se dižu od stola i rade na ovaj način. Nama je žao što oni nisu prepoznali da je ovaj model bolji za zaposlenike, a još više nam je žao što zaista izlaze u javnost sa otvorenim izjavama kako će raditi štetu kompaniji, što evo vidimo i dešava se u njihovim pokušajima. Što je sa outsourcanjem radnika, studenata, ljudi? Gledajte, Hrvatski Telekom kao i druge kompanije... A otpuštanjem naravno. Da, Hrvatski Telekom kao i druge kompanije ima različite modele poslovanja i za određene povremene i privremene poslove koristimo agencijske radnike. Jednako kao i drugi telekomi na tržištu, odnosno oni koji su veći i koji su prisutni u onom opsegu kao što smo i mi. Isto tako i sa studentskom radnom snagom. Ništa drugačije od naših konkurenata na tržištu i sektoru u kojem mi poslujemo. Apsolutno sukladno zakonu o radu. Hvala vam lijepo. Super. Hvala. Treba još neki